Soundfit danas, 17.30. Ovo nije literarna grupa i ovdje ne treba pričati o cvijeću i o proljeću. Teška vremena zahtijevaju i teške mjere. U čeliji ovoj ja nisam bez nade, uskoro će ovdje biti netko iz vlade. Smiješno vam je. Da dok se vi smijete, građani Hrvatske piju sedative i antidepresive. Puno je tu filozofskih pitanja. Kako da znam na čemu sam, ali ne mogu razabrati na čemu si ti. A samo jedna emisija. Soundset danas, 17.30. Hajdaš Dončić najavio restrukturiranje autocesta. Mrsić predstavio novi zakon o radu. Digla se prašina oko objavljenih imena maloljetnika na listama poreznih dužnika. Zadnje istraživanja ukazuju na daljnji pad popularnosti vladajućih. Soundset danas. U Ministarstvu prometa predstavljen je program restrukturiranja hrvatskih autocesta i autocesta Rijeka-Zagreb do 2015. godine. Predviđa se ušteda od 300 milijuna kuna, ali i smanjenje broja zaposlenih kroz umirovljenja i poticajne otpremnine za 500 radnika. Ministar Siniša Hajdaš-Dončić rekao je kako je cilj restrukturiranja prije svega upravljanje i održavanje postojeće mreže autocesta. To znači da će se formirati sa 1.1. nova tvrtka za naplatu i održavanje. Isto tako, HAC i ARZ, dakle tu novu tvrtku za naplatu i održavanje, dakle uložit će, reći ću, vlastita trajna obrtna sredstva, da će i svoju mehanizaciju i da će ono što HAC i ARZ imaju. Ta bi tvrtka u narednom periodu, nastavio Hajdaš, trebala imati oko 2700 zaposlenih. I HAC i ARZ ipak će zadržati takozvane matice, koje će se baviti novim razvojnim projektima. U HAC-u bi tako ostalo 200, a u ARZ-u 172 zaposlena. Dakle, one će biti spremne i krenuti u projektiranje željeznice, one će biti spremne krenuti u projektiranje, reći, potencijalnih riječnih luka, zračnih luka, zbog čega. Zato je najvrijednije u tim tvrtkama je zapravo inženjerski dio koji postoji. Što se potencijalnih projekata tiče, govorilo se o izgradnji novog autocestovnog zagrebačkog prstena koji bi tranzitni promet odvojio od gradskog i prigradskog. Tu je izgradnja autoceste Rijeka-Žuta Lokva, nastava gradnje autoceste od Osijeka preko Belog Manastira do mađarske granice, te nove dionice Permani, Grobničko polje, Križišće. Soundset danas. Ministar rada Mirando Mrsić predstavio je prijedlog novog zakona o radu. Ulaskom u EU moramo napraviti određene iskorake, a s druge strane, gledajući podatke koji su pred nama, smatramo da bi na tom području trebalo neke stvari promijeniti. Iz tog razloga otvaramo javnu raspravu o zakonu o zaštiti na radu koja će trajati do kraja rujna. Zakon bi na snagu trebao stupiti u četvrtom kvartalu tekuće godine s osnovnim ciljem maksimalne zaštite na radu na poslovima gdje postoji značajan rizik. Ono što prijedlog zakona razliku od prethodnoga je proširenje sustava na službu za spašavanje i vatrogasce. Hrvatska ima prevelik broj ozljeda na radu, ima prevelik broj smrtnih slučajeva. Ono što je za očekivati da je najviše smrtnih slučajeva posljedica rada u građevinarstvu i šumarstvu, to znači da na tom području moramo još više povećati zaštitu na radu i maksimizirati je do krajnjih granica da ove brojke budu najmanje što mogu biti. Osim toga, zabrinjava činjenica da od 2004. godine Hrvatska konstantno zabilježava porast broja ozljeda na radu, te se iz ministarstva nadaju da će novim zakonom poboljšati takvo stanje. Zakon je suvremen, tehnološko i terminološki je potpuno usklađen. Ono što je važno naglasiti, racionalizira broj propisa, usklađen je sa direktivama vijeća sa EU i također ono što isto tako želimo naglasiti da smanjuje troškove izrade i provođenje zaštite na radu, jer je ona po ovom sadašnjem zakonu za neke firme jedan teret. Soundset danas. Pravobraniteljica za djecu Mila Jelavić digla je prašinu oko objave imena djece na popisu poreznih dužnika. Od ministra financija Slavka Linića tražila je da se pronađe način kako bi se ta djeca zaštitila. Porezni stručnjak Vlado Brkanić smatra da su djeca na popisu dužnika vrlo vjerojatno završila greškom.
Zato što se radi o porezu na promet nekretnina, gdje vjerojatno su bila u stjecanju nekretnina i maloljetne osobe. Međutim, maloljetna osoba je poslovno nesposobna osoba i ona nije mogla sklopiti ugovor o kupoprodaji nekretnine, nego njezin zastupnik ili skrbnik. Brkanić pretpostavlja da će porezna uprava ispraviti ovu grešku i porezno teretiti zakonskog zastupnika. U svakom slučaju, prebacivanjem imovine na djecu nitko se nije mogao izvući od poreznih obveza, jer taj netko ko je prebacio, taj je u obvezi platiti taj porez, obzirom na to da je on zakonski zastupnik maloljetne osobe i tu nema puno priče kako bi se nešto moglo izigrati. Bez obzira na sve, imena djece na popisu bilo kakvih dužnika, nažalost, nisu daleko od istine. Naime, prema nekim izračunima, svako dijete u Lijepoj našoj zbog vanjskog je duga odmah po rođenju dužno oko 11.000 eura. Soundset danas. Poštovanje, dobili ste dežurni telefon Hrvatske demokratske zajednice, namijenjen svima vama koji želite prijaviti primjere političkog revanšizma i nepotizma. HDZ zna. Ne, nije šala. 0800 7557, HDZ-ova je linija na koju se svi mogu javiti, mogu prijavljivati politički revanšizam. U prvom su danu članovi mladeži koji dežuraju zaprimili 200 poziva građana koji smatraju da ih nova vlast ponajviše progoni zbog političke pripadnosti. Potpuno je legitimno dati građanima, članovima stranke da se požale, ali ono što je malo škakljivo je činjenica da je HDZ 8 godina proveo na vlasti i sad je to, čini se, zaboravio. Samo što u njihovom slučaju ne vrijedi, što je bilo, bilo je, jer upravo su se u njihovom mandatu rodile najveće hrvatske afere. S druge strane, uigrali su se u liku i dijelu oporbe, jer u toj poziciji od njih se ne očekuje previše, a mogu na sve načine tražiti greške vladajućih te ih plasirati u javnost. No, podsjetimo, do prije 8 mjeseci istu je igru igrala i Kukuriku koalicija. Soundset danas. Redovno mjesečno istraživanje agencije Promocija Plus o društvenim i političkim preferencijama pokazalo je kako SDP nastavlja svoj pad popularnosti koji je počeo još u veljači ove godine. Politički analitičar Anđelko Milardović kaže: koliko je SDP još uopće socijaldemokratska stranka koja brani interese kapitala, ona bi na nekom budućem svom saboru stranačkom ili stranačkoj konvenciji trebala bi se pozabaviti doktrinarnim pitanjima, to je definirati sebe kao hrvatsku socijaldemokraciju. Ja mislim da je ona jednostavno zastranila i da čelnici te stranke su sa svojom politikom u biti izdali socijaldemokraciju u Hrvatsku. Ono što začuđuje u istraživanju upravo je kontradiktornost između popularnosti čelnika stranaka i same stranke. Naime, dok SDP u popularnost pada, Zoran Milanović, treći najpopularniji političar u Hrvata. Kod HNS-a je nešto drugačije. Znači, čelniku stranke pada popularnost, a kao HNS-u raste popularnost. Ne znam, tragom čega, možda tragom klientelističkih poslova ili tomu nešto sličnoga. Soundset danas. Centralni sustav e-listi čekanja i e-naručivanja, koji je nedavno predstavljen kao pilot projekt Ministarstva zdravlja i HZZO-a, u konačnici bi trebao rezultirati znatnim skraćenjem lista čekanja te javno dostupnim informacijama o slobodnim terminima u svim ustanovama. Takav sustav podići će i kvalitetu usluge, ali i omogućiti transparentnije djelovanje zdravstvenih ustanova, što u prethodnom razdoblju nije bio slučaj, tvrdi zamjenik ministra zdravlja Marijan Cezarik. Sa listama čekanja ćemo sada u Ministarstvu zdravlja učiniti veliki pomak. Svakako da oponenti imaju pravo reći da nisu zadovoljni, no oni nisu učinili u ovom prethodnom razdobu baš ništa posebno oko listi čekanja, osim što su privatnim klinikama davali posao. I na taj način je i ostvaren jedan vrlo značajan dug u zdravstvenom sustavu. Dakle, ovih 7 milijardi išlo je na teret Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, a dobar dio je otišao Medikolu i mnogim privatnim klinika. Informacije o slobodnim terminima postupno će se proširivati, a bit će obuhvaćeno oko 2000 zdravstvenih postupaka. Cijeli sustav, naglašava Cesarik, zaživjet će u cijelosti do 2013. godine. Soundset danas. Dugo
dugotrajno sušno razdoblje koje je uzelo danak u ratarskim i portlarskim kulturama, sada će po svojoj prilici ostaviti posljedice i u vinogradima. Ukoliko bi se sušno razdoblje, kako to najavljaju meteorolozi, nastavilo do kraja ovog mjeseca, mladim vinogradarima prijeti suša, a u ništa boljem položaju neće biti ni oni stariji vinogradarski nasadi, tvrdi Tomislav Božičević, viši stručni savjetnik za hortikulturu u poljoprivredno-savjetodavnoj službi Požeško-slavonske županije. Suša nije da sad ostavila posljedice na stare nasade, na nasade starije od 4 godine, međutim ostavila posljedice na mladim nasadima, znači 1 i 2 godine, pa rubno i na 3 godine. Međutim, ako bi suša potrajala i više od 20. najavljuju se i 22. i 25. 8. ja se bojim da bi štete mogle biti vrlo, vrlo značajne, a naročito na mladim vinogradima. Štete u vinogradima ipak se mogu ublažiti na nekoliko načina. Dakle, idealno bi bilo mogućnost navodnjavanja po obrocima, dakle svaki tjedan barem nešto od obroka vode. Ukoliko nemamo tu mogućnost, onda održavati plitku obradu tla, ako je ugar, dakle ako nije trava, a ako je trava, što je moguće držati nižom, da ona što manje transpirira vlage prema gore. Uz to, štete se mogu ublažiti uklanjanjem zaperaka i zelenom rezidbom. Na području Požeško-slavonske županije pod vinogradima se nalazi gotovo 2000 hektara i ona je po vinogradskim površinama među 4 županije u Hrvatskoj. Sauzet danas. Sport. Hrvatske rukometašice odigrali su 4. utakmicu na olimpijskim igrama u Londonu protiv Crne Gore i svladali ih sa 27-26. A Hrvatska je došla do prve medalje na olimpijskim igrama. Četverac na Pariće u sastavu Damir Martin, David Šajn te Valent i Martin Sinković osvojili su srebro u dramatičnoj utrci u kojoj je pobjedu odnijela Njemačka, dok se broncom okitili Australci. Jedriličar Ivan Kljaković Gašpić potvrdio je 3. poziciju, ušavši 4. u cilj 9. od 11 plovova, a svi su se konkurenti za medalje plasirali među prvih 6. U 7. plovu za laser Tonči Stipanović bio je 8. Nakon 7 jedrenja i dalje je 3. Dosta s dobrom predošću ispred Šveđanina. Košarkašice su se u svojem 4. nastupu na olimpijskim igrama napokon stigle do prve pobjede. Stradala je Angola 75-56. Ovo je ujedno je prva pobjeda hrvatske ženske košarke na olimpijskim igrama u povijesti. Hrvatski strijelac, 22-godišnji Bojan Đurković iz Bjelovara, zauzeo je 7. mjesto u finalu discipline malokalibarska puška 50 metara, što je njegov najveći uspjeh u dosadašnjoj karijeri. Sauzet danas. Realizacija Dino Kraljeta, voditelj Zlatan Mirkić, novinari Bruno Perić, Franka Brajnović, Mario Mihić, Sanja Pok, Lidija Galić, urednik Matija Trupinović, direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset danas. Vrijeme. Sunčano, iznimno vruće, vrijeme predviđa se za sutra. Vjetar slab, temperatura unutrašnjosti od 16 do 37, dok se na Jadranu očekuje i koji stupanj više. Soundset danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800-202-202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Zbog prometne nesreće na državnoj cesti između Vrbovskog i Vukove Gorice kraj mjesta Močile vozi se jednom trakom naizmjenično. Pojačan je promet na cestama u smjeru mora i unutrašnjosti. A na autocesti A1 pred naplatom Lučko kolone na izlasku oko 3 km, a na ulasku oko 500 metara. Na autocesti A2 Zagreb-Macelj pred naplatom Trakošćan u smjeru graničnog prijelaza kolona je oko 2 km. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.